povratak otpisanih. Tim riječima možemo opisati veliku pobjedu zagrebačke momčadi sinoć u Briselu. U prijestolnici Europske unije modri su slavili s 1-0. Uvrštavanje Miroslava Slepičke u igru pokazalo se kao pametan potez Krunoslava Jučića. Čeh je to povjerenje opravdao na najbolji mogući način, loptom u mreži domaće momčadi nakon majstorske asistencije Ivana Tomečaka. Treba istaknuti sjajno raspoloženog Tomislava Butinu, koji je u prvom poluvremenu zabilježio tri važne obrane.